Grad prijatelj ženskog poduzetništva od ove je godine i Nova Gradiška. Kako bi se potaknulo razvijanje poduzetništva u gradu, virtualni ženski poduzetnički centar održat će čak 12 besplatnih edukacija za poduzetnice i one koje to žele postati. Tu priliku iskoristile su i polaznice iz Slavonskog Broda. Ono što je vrlo zanimljivo za naše predavačke aktivnosti jeste da njih ne drže teoretičari, profesori iz fakulteta koji nemaju dana radnog staža na realnom tržištu, niti su ikada na tom istom tržištu zaradili kune. Tu nastavu drže prvenstveno poduzetnici s najmanje 5 godina vlasništva tvrtki i obrta, isključivo pozitivnim bilancama, jer kako pričati o uspješnom poduzetništvu ako i sami niste uspješni u svom poslu. Radionice se održavaju diljem Hrvatske, a koliko su uspješne, potvrđuju brojke. Imali smo više od 70 edukacija koje je pohađalo više od 800 polaznika. Ono što posebno raduje jeste da gotovo svaki peti polaznik naših edukacija koji nema svoju tvrtku ili obrt, nakon što prođe obrazovanje iz našeg dirigentskog štapića, otvara svoju pravnu osobu i na to smo posebno ponosni. Predavanja imaju dva cilja, podučiti o osnovama poduzetništva i motivirati polaznice da ne odustaju od svojih ideja. Ono što konkretno učimo, to je kako da se dođe do klijenata, odnosno kupaca za naše proizvode i usluge. Tržište je dosta razvijeno, velika je konkurencija, brojni se proizvodi i sadržaj usluge nude, a treba tek pronaći svoje mjesto pod tržišnim suncem. Tako da se učimo i brojnim sales tehnikama, ali prije svega i kvalitetnim prezentacijama sebe i svoga poduzetništva. Učimo poduzetnice i poduzetnike kako da se snađu u šumi zakona, poreznih obveza, kako da izgrade temeljnu financijsku kulturu. Obrađuje se više od 40 tema. Brendiranje, marketing i promocija proizvoda samo su neke od njih. Naše polaznice koje nam dolaze iz Slavonskog Broda u Gradišku na edukacije, primjerice su buduće akademske građanke, odnosno uskoro će diplomirati na fakultetima i jednostavno žele otvoriti svoje tvrtke i obrte, ne žele čekati na zavodu za zapošljavanje i pokušati na taj način dočekati nekog poslodavca. Imamo puno vlasnika i vlasnica OPG-ova, kako u poljoprivrednoj, tako i u turističkoj aktivnosti. Također, dosta nam dolazi uslužnih djelatnosti. Dakle, vlasnica i suvlasnika tvrtki i obrta koji imaju već svoje aktivnosti. S obzirom da se o poduzetništvu ne uči u školama, potreba za ovakvom vrstom edukacija postoji, što dokazuje i odaziv polaznika. Ističu i ženskog poduzetničkog centra. U Hrvatskoj je već 10 gradova proglašeno prijateljima ženskog poduzetništva. S obzirom da Slavonski Brod nije jedan od njih, svi zainteresirani mogu se 24. listopada zaputiti prema Novoj Gradiški.